dolazili su u Pakrac braniti ne samo ovo područje, nego i svoje gradove, svoje obitelji i domove. Ovdje se branila Republika Hrvatska. Na tome i mi danas smo zahvalni, mi iz Pakraca. I Pakrac nije samo grad Pakračana, nego i svih onih, svih vas koji ste ovdje bili od 91. godine do kraja obrane. Sjećanja na te dane 90. godina prošlog stoljeća, osjećaj koje smo tada imali, strepnje i straha koje smo možda s vremenom i potisnuli, danas su sigurno prisutni s obzirom na situaciju u Ukrajini. Baš zbog svih događanja iz naše ne tako davne prošlosti, danas suosjećamo s prijateljskim narodom Ukrajine. Zbog svih ranjenih i poginulih, zbog njihovih obitelji, trebamo očuvati uspomenu i sjećanje na njih. Ne samo kako bi oni dalje živjeli u nama i s nama, nego kako bi mlađe generacije znale što se ovdje događalo, iz jednog razloga, ne želimo više da se ovo ponovi. Prije 31. godine Pakrac je branilo malo pravih ljudi. Često ponavljam tih nekoliko riječi. U mnogim ratovima, naročito u našem ratu, Domovinskom ratu, sve je ovisilo i sve je visilo na malo dobrih, malo pravih, malo odvažnih ljudi koji su u kritičnom trenutku bili spremni poginuti. To zvuči ovako jednostavno, gledano iz današnje perspektive. Međutim, taj mali broj ljudi, a govorimo o tisućama u cijeloj Hrvatskoj 91. godine, možda o stotinjak ili nekoliko stotina ovdje u Pakracu, spriječili su da cijela Hrvatska padne. Danas je o tome puno lakše govoriti, međutim, taj strah koji se tada uvlačio u svakoga u Hrvatskoj je strah od smrti, strah od gubitka. To je strah koji je samo mali broj ljudi među nama uspio suspregnuti, potisnuti, ići naprijed ili barem stajati tamo gdje je prijetila opasnost da ga pregaze. U Bučju, nedaleko odavde, o tome je govorio i gospodin državni tajnik, bio logor u kojem je bilo skoro 300 naših ljudi. I oni su prolazili kroz užase, kakve običnom čovjeku navikao na komfor velikog grada i toplog stana ili tople kuće, naprosto nije prispodobilo. Nije lako shvatiti o čemu se tu radi. Hrvatska je oslobođena i pripada zapadnoj zajednici naroda. Uvijek smo tu pripadali, uz poštovanje, razumijevanje i prepoznavanje onih koji su drugčiji. Ne loši, niti bolji, drugčiji. Danas se u Ukrajini ne bije borba između dva naroda ili dvije rase. To je sličan narod. Bije se borba, ljuti boj, za evropske vrijednosti, za nekakve principe, koji u svakoj državi možda nisu isti, ali na pravo da naroda da sam uz vlastitu odgovornost i posljedice za to bira svoj put na način da drugome ne radi štetu. Imaju našu podršku, imaju stisnute palčeve i tamo se za Ukrajinu bori malo dobrih ljudi i nadam se da nije premalo. U Hrvatskoj, zahvaljujući vama, nije bilo premalo. Hrvatska je danas stabilna, sigurna, mirna zemlja, zemlja ljudskih prava, zemlja manjinskih prava, zemlja u kojoj se nikoga ne gleda ne preko nišana, nego ni ispod oka, ni ispod obrva. Zemlja koja pokušava i ovaj Pakrac, stari hrvatski grad u kojem je prije rata živjelo 16.000 ljudi, danas živi 7.000 ljudi u gradu Pakracu. U gradu Pakracu u kojem ima više od 5.000 stambenih jedinica, mislim da nije potrebno dalje govoriti koliko je grad prepatio i koliko se suzio i koliko se napatio samo po toj osnovi. Pakrac je nakon Vukovara najuništeniji hrvatski grad. O tome se i zna i ne zna. I to nije nikakva borba za prioritet, za prvenstvo u tome tko je više nastradao. Vukovar je više nastradao, ali Pakrac se ipak uspio braniti ono što Vukovar nije mogao i što realno
za što realno nije imao ni šanse, ali opet su ti malobrojni hrabri ljudi ostali tamo, spremni poginuti, izgubiti sve. I na kraju završiti u logorima. Dragi prijatelji, dame i gospodo, očevi, majke, članovi obitelji, još jednom vas pozdravljam. Čast mi je da sam danas ovdje, ovo nije proslava, ovo je obilježavanje teških, mučnih, krvavih događaja o kojima tada 1991. godine nitko nije ni sanjao, ni u noćnoj mori, zato što je tadašnja Hrvatska stremila prema zapadu i vjerovala i radila na tome da postane članica Europske unije prije ostalih. Nažalost, čekali smo do 2013. godine. Da ne bi čekali toliko naši susjedi, Bosna i Hercegovina, prije svega hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, ali i druge zemlje iz regije, treba biti pametan i mudriji nego što se nekada bilo i pomoći im da to bude što prije. U sve njihove nedostatke koje smo imali i mi, nedostatke koji će se uz put i u našu pomoć popraviti. Ostavimo li ih sa strane, da se koprcaju u vlastitoj nemuštosti i problemima koji su nasljeđivani, neće biti dobro niti za nas. Naša sigurnost se rješava u Hrvatskoj, ali i izvan Hrvatske. Uz dužno poštovanje prema svima i prema svačijem integritetu i neovisnosti. Dragi prijatelji, želim vam još zaželjeti puno zdravlja. Da nas nakon ove krize sa koronom ne uhvati neka nova kriza i da se vidimo ponovno za godinu, za dvije dana u istom ovakvom dobrom, civiliziranom, mirnom, susjedskom raspoloženju prema onima koji su ovdje, prema onima koji su prije 31 godine bili s druge strane, koji su dobili drugu šansu da živimo u mirnoj, civiliziranoj i uređenoj zemlji.